Dobar dan. Danas ćemo nacrtati pomoću loga simulaciju vode u akvariju s balončićima, te ćemo crtež koji smo dobili u FMS logu prebaciti u neki program za crtanje i nastaviti doradu. Kao što vidimo, radimo u FMS logu i njega smo odvojili grafički dio od tekstovnog dijela, tako da imamo komander odvojen i namjestili smo crnu boju papira kako bismo lakše mogli identificirati najveći dio grafičkog dijela, onih 500, 500, 500 i 500 sa svih strana i nakon toga možemo vratiti natrag boju papira na bijelu boju. Znači screen color, uzmemo bijelo i vratimo natrag. Krenimo dalje u rad. Pomoću clear text ćemo izbrisati komandar i nastaviti dalje u editoru. U editor ćemo ubaciti već napisanu proceduru, da nam ide brže. Dakle, baloni koji kreću s brisanjem ekrana okreću kornjaču za 5 stupnjeva i imamo jedan jedini repeat kojeg ćemo ukratko pojasniti. Prva komanda je pan down kako bismo spustili olovku kornjače na papir i nakon toga namještamo pen color, set pen color, green, znači to je jedna inačica na koji način možemo namjestiti boju, a znamo da set pen color ima i onaj vektorski zapis, gdje imamo tri komponente red, green, blue. Međutim, za ovu našu potrebu je brže i jednostavnije napisati set pen color, navodim za green, to je rezervirana riječ. I nakon toga imamo namještanje set flute color ili boju ispune nekih zatvorenih poligona, kružnica ili likova, gdje imamo tri ulazna podatka od kojih je jedan prvi podatak uz flute color je broj koji će se dobiti sa random 255. To znači da će logo izabrati neki broj do 255, to je red komponenta, green ili zelena je 255 konstanta i blue je 255, to jest konstantna. Znači, jedino se red komponenta ili crvena komponenta mijenja svaki put i naravno kako set flute color mora dobiti listu, onda smo to sve skupa pretvorili u listu ovim izrazom, otvorena okrugla zagrada, list i zatvorena okrugla zagrada. Znači, tri broja, ova tu, smo pretvorili u listu i na taj način smo namjestili boju ispune. Nakon toga kreće jednostavno komanda circle, koja će napraviti kružnicu u ovisnosti o random 30. Komandi random 30 će izabrati kao i ovaj random 255, ali random 30 bira do najviše 30. Koji god broj je izabran, circle će nacrtati tu kružnicu i nakon toga kreće fill, dakle ispunjavanje te kružnice. Kad smo to obavili, pokrećemo kornjaču za 100 stupnjeva, ali prije toga dignemo olovku kako ne bi ostavljala trag. To je jedan hod i tako se 200 puta ponavlja. Sljedeći je pen down, set pen color green. I tako, istina, taj set pen color green možemo i izvući izvan procedure, to je izvan repeata, tako da nam možda može biti jednostavnije, jer nepotrebno je postavljati zelenu boju 200 puta. Možemo jednom postaviti i to bi bilo dovoljno. Krećemo s
save and exit ili izlaskom iz editora i naravno koliko smo zaboravili koje procedure sve imamo u radnom prostoru, napišemo jednostavno pod komandu i vidimo da smo zapravo izradili jednu komandu baloni. Tu baloni ćemo i pokrenuti i dobiti prvi crtež koji nam je dovoljan za daljnji rad. Izbrisat ćemo, pa ponoviti ukoliko nismo zadovoljni, promijeniti neke parametre unutar editora i na taj način ćemo zapravo dobiti onu sliku koja nas zadovoljava. Ja ću izabrati ovu sliku i samo ću još sakriti kornjaču, dakle high title, HT, kako bismo mogli nastaviti dalje raditi izvan loga. Naravno, treba i kod koji smo napisali, trebalo bi ga spremiti sa file save as i spremiti ga kao logo kod. Kad smo spremili logo kod, u ovom slučaju logo paint baloni, možemo nastaviti dalje raditi na način da otvorimo program za crtanje, mi smo otvorili paint i prekopiramo sadržaj zaslona koji nam se prikazuje u grafičkom dijelu loga u sam paint. Na koji način to radimo? Ovisi o tome što imate na računalu. Možete jednostavnim print screenom prekopirati taj sadržaj ekrana, zaslona kojeg koristite i prebaciti u bojanje. Ja ću iskoristiti jedan program kojim mogu birati dio sadržaja zaslona koje me zanima. Jednostavno reći kopiraj u clipboard i nakon toga ulazimo u bojanje i sa Ctrl V ili edit. Znači možemo kopirati na način da zalijepimo pomoću komande zalijepi ili sa Ctrl V ubacimo sliku koju smo napravili. Zapravo smo napisali kod, programski kod koji je na kraju nacrtao tu sliku. Nakon toga možemo nastaviti dalje i zatvoriti logo koji nam više ne treba i nastaviti dalje obrađivati grafiku koju smo dobili pomoću loga. Kako ćete vi sad nastaviti, birajte, možete recimo ubacivati neku tamniju plavu ili neku drugu plavu sa kanticom, tako da ispunjavate još neke balone, posebno ove bijele, ili možete pretvoriti pozadinu koja je dovoljno čista u neku drugu boju. Možemo iskoristiti bijelu boju i pretvoriti u bijelu boju ili koja vama odgovara. Na taj način smo zapravo iskoristili programiranje u logu i pomoću nekog drugog alata nastavili dalje ono što smo producirali u logu. Ukoliko želimo napraviti neku animaciju iz ovog crteža, možemo se poslužiti vrlo jednostavnim trikom na način da biramo jedan segment balona i njega ponavljamo. O čemu se radi? Ukoliko želimo da dobijemo dojam kako baloni idu prema gore, onda moramo pomaknuti crtež na način da ga selektiramo čitavog i pomaknemo crtež prema gore. Pogledajmo što smo dobili u donjem dijelu. U donjem dijelu smo dobili nedostatak balona. Kako to popraviti, na koji način to riješiti, možete sami razmisliti. Ja bih uzeo jednostavno gumicu i izbrisao sve one balone koji
se djelomično vide. Dakle, možete i pomoću alata ovdje odaberi i izbrisati. S time da smo možda malo previše zahvatili. Još uvijek nije to dobro. Dakle, ovdje kako želite, možete namjestiti malo deblju gumicu pa će ići jednostavnije. Kad ste ovo napravili, onda ćete izabrati jedan dio ovog crteža koji ćete ponavljati. Ukoliko želimo, možemo i pokušati dobiti neku oznaku sa pravokutnim izborom ili alatom odaberi, što neće biti dobro jer ćemo uvijek presjeći neki balončić. Znači, bolji izbor je u ovom slučaju prostoručni odabir koji nam dozvoljava da označimo samo dijelove, možemo čak i u ovaj dio ući, dijelove gdje su čitavi baloni, kako ne bismo izazvali, evo ga, možemo čak i preskočiti neke balone, morate biti precizni. Dobro. Tu imamo jednog koga ćemo preskočiti i to je naš odabir. Kad smo odabrali taj segment, taj dio crteža, Ctrl C ili kopiraj ubacimo u među spremnik. Nakon toga možemo sa Ctrl V ili zalijepi dobiti ponovo taj dio, ali mu namjestite prozirnost i pomičete balone na mjesto gdje treba. Evo. I to nam je drugi crtež. I tako nastavimo dalje dok ne dobijemo određen broj crteža koji vam treba. Ja ću ovaj crtež spremiti kao prvi. Dakle, idemo na datoteka, spremi kao, izaberemo izaberemo naziv kako ćemo to spremiti i gdje ćemo spremiti. Nazvao sam balončići 01, spremamo i dobit ćemo te balončiće spremljene pored našeg logo programa. Dakle, balončići, ako promijenimo izgled, vidimo da se radi o jednom grafičkom uratku. Nastavit ćemo dalje, opet istim principom, možemo selektirati kompletan čitav crtež sa Ctrl A, pomaknuti taj crtež na gore i onda nakon toga deselektirati sa Ctrl V i trebali dobiti opet onaj izbor koji smo izabrali. I tako ponavljate određen broj puta koliko vam je dovoljno da budete zadovoljni sa vašom simulacijom. Hvala na pažnji.